Baš na jedno lijepo imanje. Se traktor okupa. Ovo su kuće su živjeli drugi ljudi nakon odlaska. Sa sobom su ostali što ih nije potrebno. Ovo je krp. Orman nekad služio za nešto, sada ni za što. Kakav osjećaj. Tužno jest. Neko će prepoznat ovo. Pogledajte to. Ruke koje su to otvarao. A rupa je bila verovatno za utičicu. Vidite vi štala goveda
Gdje si bila? Znači ja tu nije lako ovdje doći, ali eto, da vam prikažemo nekadašnji život i sadašnje stanje na ovom mjestu. Tu su bila jako dobro imanje. Ne znam kuda bi se moglo sići do ovog objekta, ali mislim da može ovdje. Kako priroda uzima svoj danak i ja nisam vjerovao da prvo nisam posjetio. Misleći da kuće teško zarastaju, ali nije tako. Evo, možemo ući. Do verande. A ovdje sam bio u gostima dok su bili, nisu domaćini, ali su bili privremeno ovdje. Mislim, Admir, Jasminka, Veko. Mislim da su, znam da su rodom iz Brčkog. Sada živi trenutno u Americi. A ovo je simbol nekadašnjeg vremena. Vidiš, morao je domaćin naći umjetnika pa da ovo uradi. Ovo je srpska kuća jednog dobrog domaćina, dobrog čovjeka. I vidiš da smo svi ovako živjeli kao ovaj domaćin, ne bismo dospjeli do ovoga stanja u kakvom smo danas. Ovaj plafon osjećam uvijek u sećanju.
kada sam bio gost u ovoj kući kod izvjesnog Admira, Jasminke i Veke iz Brčkog, koji su sada, kako ja znam, u Americi. Ovaj nisam vidio, prvi put vidim. Ovdje je tako lijepo bilo.